Svečanom akademijom općinskog vijeća Čitluka obilježen je dan općine Čitluk, koji se obilježava 24. svibnja na datum prvog pisanog spomena Brotnja u Dubrovačkim arhivima iz 1306. godine. Načelnik Marin Radišić istaknuo je brojne realizirane projekte koji su doprinijeli razvoju Čitluka u svim sferama života, ali naglasio da na tome svakako neće stati. Pa naše gospodarstvo za vrijeme pandemije je stvarno pogodio jedan veliki problem. Međutim, evo, vraćamo se sada neku normalu i približavamo se onim brojkama zaposlenih koji smo imali prije korone. Isto tako uspjeli smo riješiti neke dugogodišnje probleme kao što je bio raspolaganje građevinskim zemljištem. Sad smo ponovo u mogućnosti da našim investitorima možemo dodijeliti građevinsko zemljište, će oni graditi proizvodne objekte i objekte druge namjene i naravno zapošljavati ljude. Cilj nam je da se na ovim prostorima ostane, da se ovdje živi, da Brotnjo bude mjesto jednog ugodnog življenja. Pa evo, potpisali smo ugovor za gradnju našeg kulturno-informativnog centra. Tu je bilo određenih problema sa projektom i sa uklanjanjem jednog objekta koji je bio planiran da ostane. Ugovor je potpisan i to je jedan od značajnijih projekata u narednom periodu. Naravno i dvije sportske dvorane koje gradimo, cilj nam je završiti. A ono što bi isto istakao kao važno, da smo u ovoj godini imali osnivačku skupštinu turističke zajednice općine Čitluk i očekujem da će to dovesti do daljnjeg razvoja turizma na području naše općine, naravno i onda i ostalih djelatnosti koje su vezane sa turizmom. Tu smo bili nezadovoljni sa dosadašnjim odnosom prema općini Čitluk, mjestu gdje se značajna sredstva od boravišne pristojbe su se prikupljala, međutim nijedna marka se ovdje nije vraćala kod nas, a sad se to promijeniti. Naravno da ćemo to značajno uložiti u infrastrukturu, turističku infrastrukturu, kako bi hodočasnici koji dolaze ovdje imali što bolje uvjete. Nakon polaganja vijenaca ispred spomen križa za sve poginule branitelje Brotnja, održana je misa zadušnica. Ovo je jedan od dana kada se posebno osjeća zajedništvo i žrtva građana. Ništa u ljudskoj povijesti nije konstantnije od traganja upravo za zajedništvo i jedinstvo. Duga povorka razmimoilaženja, nesloga i sukobi, samo je neprekidno ponavljanje naličja onoga traganja. Sukobi među državama i narodima, sukobi unutar jednog naroda, u životu društva i politici, između skupina i između pojedinaca. Mi tako proživljavamo i danas ovo naše vrijeme upravo u ozračju različitih oblika sukoba koji postoje kako na lokalnom, tako i na svjetskoj razini. Da se kvaliteta života u ovoj općini poboljšava, primjetno je u gospodarskom sektoru, a osobito na temelju malog i srednjeg poduzetništva. Pa ja sam presretan da sam danas u Čitluku za obilježavanje dana općine, a pogotovo što možemo zadnjih recimo 12 mjeseci na poseban način, što ćemo, siguran sam, kroz izvješće i našeg načelnika i predstavnika naših struktura ovdje na lokalnoj razini čuti, da smo napravili jedan veliki iskorak i ono što bi trebao biti trend kod nas, da jednostavno pratimo naš ambijent u okruženju, sve ove promjene koje od tehnoloških pa sve ono što vama mladima treba danas da stvorimo upravo u našem Čitluku ovdje, a da opet zadržimo ono što je kultura, tradicija naša i tako dalje. Tako da uz ona ključna obilježja bročanskog kraja kad je u pitanju vinogradarstvo, kad je u pitanju poljoprivreda, ja mi za danas možemo govoriti o jednoj izuzetno dobro razvijenoj infrastrukturi koju dalje treba unapređivati. I zbog toga mi je drago da čitav segment gospodarstva dobije jednu potpuno novu dimenziju uz ono duhovno što imamo naravno kroz Međugorje. A posebno sam radostan da općinu Čitluk prati i naša županijska razina vlasti, federalna, državna, pa i Republika Hrvatska u zavidnoj mjeri. I ono što ću ja kazati uz čestitke svim žiteljima ovog kraja dan općine, naravno našem načelniku i svim vijećnicima, da će sve razine vlasti i dalje biti u sve projekte našeg Čitluka. Ulaganjem u tehnološki napredak, ali ne izostavljajući tradiciju, napravljen je veliki iskorak u nastojanju da Čitluk postane mjesto ugodno za život, osobito mladim. Prilika je prigoda da se sumira sve što je urađeno od protekle godine. Znači, ono što je bitno reći za općinu Čitluk, za cijelo Brotnjo, je da Brotnjo napreduje. Znači,
stabilno, da su tijeku mnogi projekti, da je okusa cijele priče povezana sa izgradnjom infrastrukture, prvenstveno vezane za dvije dvorane koje se grade, jedna u srednjoj školi i jedna u Bijakovićima, da je u tijeku jedan dio zahvata u putnoj infrastrukturi, da će se krenuti sa gradnjom kulturno-informativnog centra, znači ima jako puno stvari koje su dobre i koje će doprinijeti da stanovnici Brotnje ugodno i bolje žive. Naravno, tu je bitna stvar koja je vezana za razvoj poduzetništva. Vi znate da je općina Čitluk jedna od rijetkih općina u Bosni i Hercegovini gdje je 95% zaposlenih dolazi iz realnog sektora. Znači, to je vrlo bitna stvar. Evo, trudit ćemo se i narednih godina potpomagati općinu Čitluk svemu onome što je bitno za nju. Naravno, kako bi ovdje bilo lijepo i ugodno živjeti, kako bi što manje ljudi odlazilo sa ovih prostora. Nakon polaganja vijenaca i svete mise održana je svečana sjednica općinskog vijeća Čitluk.